Dragi naši, mi se nalazimo pred crkvom u Đakovu, pred glavnom njihovom katedralom i sad imamo u idućem videu. Dragi naši, dobrodošli na naš kanal. Evo, mi smo upravo pred Đakovačkom katedralom, a s nama je bogoslov Antonio, koji će nam nešto reći o katedrali i provest kroz katedralu, vidjet ćete sve snimano. Evo za početak lijep pozdrav iz Đakova, iz katedrale Svetoga Petra. Evo za početak ćemo vam odmah reći da je ovo jedna od najmlađih crkava u Hrvatskoj i često ju se slovi kao katoličku crkvu koja se nalazi na granici zapadnog i istočnog kršćanstva. Ova crkva je po svojoj unutarnjoj površini najveća crkva u Hrvatskoj, ali ne i najviša. Ona je treća po visini, a ispred nje su Zagrebačka katedrala i Osječka konkatedrala. Evo, treba reći isto tako da ova katedrala nije prva u Đakovačkoj nadbiskupiji, nego treća. Prethode joj još dvije, od kojih je prva srušena u vrijeme turske opsade Slavonije i Đakovštine, druga je srušena u vrijeme biskupa Josipa Jurija Strossmayera, jer je smatrao da je zbog svoje malenkosti i zbog trošnog stanja neadekvatna za službu svete mise. I onda je Strossmayer za vrijeme svoga biskupovanja angažirao bečkoga arhitekta Karla Rösnera da se pobrine za izradu nacrta oko izgradnje današnje Đakovačke katedrale. Treba isto tako reći da su inicijatori za gradnju današnje katedrale bili i Strossmayerovi prethodnici, biskup Kuković i biskup Emerik Rafaj, ali je za vrijeme službovanja Strossmayerovih prethodnika inicijativa za izgradnju današnje katedrale bila samo na teorijskoj razini, u djelo nikada nije provedena sve do dolaska Josipa Jurija Strossmayera. Treba reći da je ova katedrala građena u vrijeme ondašnje Austro-Ugarske i Strossmayer je kao nadahnuće tražio to velebno stanje u drugim katedralama tadašnje Austro-Ugarske, u Budimpeštanskoj, u Bečkoj pa i u Praškoj. I zanimljivo je da ga nijedna od tih katedrali nije fascinirala, nego jedna manja poznata katedrala izvan granica Austro-Ugarske u središnjoj Njemačkoj u Bambergu. Ta katedrala koja je Strossmayera fascinirala i poslužila mu kao inspiracija za gradnju Đakovačke katedrale, izgrađena je od kamena u romaničkom stilu. Treba reći da je ova katedrala sama po sebi izrađena u neoromaničkom stilu, što znači da ona i nije čisto romaničkog stila. Razlozi su sljedeći. Prvi razlog je materijal izgrađena. Temeljni građevinski materijal za romaniku je kamen, a Đakovačka katedrala je izgrađena od crvene opeke. Drugi razlog je ova rozeta koju vidimo iznad glavnog portala katedrale, koja je svojstvena crkvama gotičke arhitekture. A treći razlog je kupola koja se nalazi na krovištu katedrale, koju ćemo bolje vidjeti kada uđemo u njezinu unutrašnjost, koja je bitno neodvojiva od bizantske arhitekture, koja je u sakralnom smislu prisutna u crkvama istočnog pravoslavlja. Crkva, odnosno katedrala Đakovačka, građena je kroz 16 godina, u periodu od 1846. godine do 1882. godine, kada je i posvećena 1. listopada. Treba reći da je još jedan sporedan element specifičnosti ove katedrale i njezina usmjerenost prema istoku. Poznato je da je većina katoličkih crkava pa i katedrali okrenuta prema zapadu. I kad smo se već dotakli ove okrenutosti katedrale prema istoku, treba onda progovoriti i što je Strossmayer zapravo ukomponirao u ovu katedralu. Strossmayer je bio svjestan razjedinjenja zapadnog i istočnog kršćanstva i on je kao veliki vizionar koji je živio u vremenu koje je daleko ispred njegovog vremena težio k pomirenju istočnog i zapadnog kršćanstva. U ovome slučaju katoličke crkve u Hrvatskoj i srpske pravoslavne crkve.
Strossmayer je dakle u ovu katedralu ukomponirao i elemente katoličke umjetnosti, ali i istočne bizantske umjetnosti. Katedrala je visoka 84 metra. Rekli smo na početku da je u točini drugom, trećom po veličini katedralom u Hrvatskoj iliti po visini. Ali treba isto tako reći da se u ovim zvonicima sveukupno nalazi 7 zvona. Zanimljivo je da je početkom 21. stoljeća sjeverni zvonik katedrale bio i prazan. Radi se o tome da su zvona koja se nalaze u velikom zvoniku nabavljena nakon dolaska Ivana Pavla II. Ovdje u Hrvatsku, a on ih je zapravo i posvetio. Veliko zvono Đakovačke katedrale, koje se sada nalazi u sjevernom zvoniku zajedno sa malim, nosi i njegovo ime, Ivan Pavao II. I teži 3,5 tone, dok manje zvono, koje nosi naziv Blaženi Alojzije Stepinac, teži 215 kg. U južnom zvoniku imamo sveukupno 5 zvona. Ovo veliko zvono koje smo spomenuli i koje se nalazi u sjevernom tornju katedrale nije njezino izvorno. Nabavljeno je po dolasku Ivana Pavla II., a prethodilo mu je do Drugog svjetskog rata jedno još teže zvono koje je težilo 4 tone i 200 kg. To je u to vrijeme bilo najteže zvono u istočnoj Hrvatskoj, a darovao ga je Strossmayerov nasljednik biskup Ivan Krapac. Svjedoci smo tužne istine da je za vrijeme Drugog svjetskog rata sakralni prostor bio često i devastiran i velika zvona na crkvama su sa zvonika bacana na tlo jer se njihova čestica koristila za taljenje u svrhu streljiva. I kako je ovo zvono bilo najveće u istočnoj Hrvatskoj, ni to zvono nije bilo pošteđeno te velike štete. Ova katedrala na svim svojim dijelovima ima svoju bitnu značajnu simboliku. Pa ovdje ispred nas imamo 12 stepenica koje simboliziraju 12 apostola, a ispred nas po 4 stepenice koje simboliziraju 4 evanđelista. Iznad rozete imamo 8 blaženstava koji simboliziraju uvjete za ulazak u Kraljevstvo nebesko. Ispred katedrale vidimo i spomenike koji nalikuju s manjim zvonicima, a to su vam zapravo bunari koji su zapravo sada i spomenik kulture i su u to vrijeme bili izgrađeni u svrhu crpljenja vode ukoliko se dogodi požar u katedrali. Jer je u katedrali izbio požar 1933. godine, pri čemu su freske koje ćemo vidjeti u glavnoj lađi doživjele štetu. Neke do duše više, a neke manje. Evo toliko o vanjskom dijelu katedrale, mi ćemo se sada zaputiti unutra. Nalazimo se u samoj unutrašnjosti Đakovačke katedrale koja je građena u obliku trobrodne manje bazilike i tlocrtno gledano ona ima oblik latinskog križa. Mi se nalazimo u srednjoj lađi u kojoj odmah možemo primijetiti starozavjetne prizore. Naime, Đakovačka katedrala oslikana je u glavnoj srednjoj lađi starozavjetnim prizorima, a u dvijema pokrajnjim apsidama i u glavnoj apsidi novozavjetnim prizorima. I sve ove freske zapravo predstavljaju kontinuirani povijesti spasenja koja je protkana kroz Sveto pismo. Sve ove freske trebaju biti jedna velika zasluga slikara Aleksandra Zajca i Ludovika Zajca, to su bavarski umjetnici koji su ovu katedralu i oslikavali. Naime, oni su prvotno oslikavali glavnu i dvije sporedne apside novozavjetnim prizorima i upravo je oslikavanje Đakovačke katedrale zapravo najviše usporavalo i njezino unutarnje opremanje. Radi se o tome da su Zajcovi kao bavarski umjetnici, u to vrijeme jako poznati i cijenjeni, više bili zaokupljeni poznatijim centrima diljem Austro-Ugarske i same Njemačke. U Đakovštinu su dolazili periodički prvenstveno u toplijim godišnjim dobima, jer je Đakovština spram, tada trebamo priznati, poznatijih centara Austro-Ugarske i Njemačke bila prilično i nepoznata, ali i neznatna. Strossmayer se dugo vremena sporio sa Zajcovima,
po pitanju oslikavanja katedrale upravo zbog razloga što se bojao da neće katedralu uspjeti posvetiti 1. listopada 1882. godine. U tome cjelokupnom sporu sa Zajcovima on je čak i zaprijetio svojevremeno da će katedrala biti oslikana samo u glavnoj i dvjema sporednim apsidama i imati samo novozavjetne freske, a da će ova glavna lađa biti oslikana ornamentima poput ovih koje vidimo na potpornim stupovima. U tom cjelokupnom sporu sa Zajcovima Strossmayer je čak u jednom periodu angažirao jednoga rimskoga umjetnika Ludovika Ansignolija koji je na svakoj strani oslikao po jednu svoju fresku. S jedne strane to je ovdje žrtva Abrahamova. A sa ove strane žrtva Noina. Činjenicu da su to Ansignolijeve dvije freske prepoznajemo po tome što za razliku od ostalih fresaka nisu toliko prepoznatljive po trodimenzionalnim likovima, ali i sami tonovi boja nisu toliko bogati kao na ostalim freskama. Drugi razlog po kojem prepoznajemo Ansignolijeve freske je taj što se Ansignoli na nijednoj svojoj od tih dviju fresaka nije potpisao. A Zajcovi su se potpisali na svakoj svojoj fresci i njihov potpis najbolje možemo vidjeti, evo na primjer, kod ove freske gdje Josipa prodaju njegova braća u samome kutu donje strane desno. Budući da nam lusteri nisu upaljeni, to se teže vidi, ali Zajcovi su se na svim svojim freskama obavezno potpisivali. Ove orgulje koje su trenutno u fazi obnove, čije sad trenutno kućište vidimo, su druge po redu katedralne orgulje. Na početku kada smo bili vani, istaknuo sam da su se dogodile neprilike u katedrali poput velikog požara 1933. godine, koji je izbio upravo na koru gdje su se nalazile stare orgulje. Stare orgulje se estetski ne razlikuju od ovih današnjih, jedino po tome što su bile puno manje i što sa i lijeve i desne strane do samoga zida nismo imali ovaj red kućišta. Nakon što su te stare orgulje izgorjele, neke freske su doživjele, ranije sam napomenuo, veću štetu, a neke freske manju. One freske koje su doživjele zbog toga požara veću štetu, one su bile i pod zahtjevnijom restauracijom, a one freske koje su samo bile začađavite, one su dakle čišćene domaćim kruhom, jer taj kruh su u to vrijeme žene sa prostora Đakovštine pekle u krušnim pećima i onda se sa kriškama kruha sa fresaka otklanjala čađa kako bi ponovno poprimile ovu svoju izvornu ljepotu. Današnje orgulje su druge po veličini orgulje u čitavoj Hrvatskoj i one su remek djelo slovenske tvrtke iz Ljubljane Franz Jenka. I to je zapravo njihovo najimpresivnije orguljaško djelo koje su oni ikada izgradili što u samoj Sloveniji, što i izvan slovenskih granica. Orgulje imaju 3 manuala, 73 registra i 5486 svirala. Dok se nalazimo u glavnoj lađi, možemo progovoriti ukratko i o ovim potpornim stupovima. Dakle, kada malo bolje promotrite, svaki je stup po ovim svojim ornamentima drugačiji. Dakle, nijedan nije identičan drugome. Oni su karakterističan stil ovoga našega slavonskog podnevlja i to je remek djelo slikara Josipa Voltolinija. Katedrala ima sveukupno 7 oltara. I da bismo došli do prvoga pokrajnjeg oltara, mi ćemo napraviti jedan temeljiti krug oko čitave katedrale kako bi onda nakon što pregledamo i oltare i pokrajnje apside zajedno sa glavnom došli u konačnici i do katedralne kripte na grob Josipa Jurja Strossmayera. Pa mi se sada možemo zaputiti polako prema lijevoj lađi koja će nas dovesti do prvog pokrajnjeg oltara.
Evo, prvi katedralni oltar do kojega smo došli je oltar braće Ćirila i Metoda. To su slavenski apostoli porijeklom iz Soluna u današnjoj Grčkoj. Za Metoda je jako zanimljivo da je djelovao i na prostoru današnjeg Srijema, tako da se nerijetko i današnje đakovačke nadbiskupe zove Metodovim nasljednicima. Za Metoda se vjeruje da je svoj život dovršio na prostoru današnje Moravske iliti istočne Češke, a sveti Ćiril je svoj život dovršio upravo u Rimu. Ova slavenska braća su ujedno i su zaštitnici Europe, to su drugi po redu zaštitnici nakon svete Katarine Sijenske. Polako ćemo se zaputiti u prvu. Možemo reći da smo, nakon što smo napustili glavnu lađu Đakovačke katedrale, napustili ujedno i starozavjetni svijet i ušli u novozavjetni svijet, odnosno prostor Isusovog djetinjstva. Ova lijeva freska započinje sa Novim zavjetom i predstavlja kontinuirani tijek Isusova odrastanja, počevši od Marijina pohoda Elizabeti, zatim Isusova rođenja, poklona mudraca, našašća Isusa u hramu i Isusova krštenja na rijeci Jordan. Treba reći kako ove freske koje predstavljaju Isusovo djetinjstvo imaju svoju specifičnost i po tome što su likovi na kojima se nalaze oslikani u bavarskim narodnim nošnjama. Inače, rekli smo da su Zajcovi bili Bavarci, oni su utkali jedan dio njemačkog identiteta u ovu katedralu. I do Drugog svjetskog rata na to su bili jako ponosni i podunavski Švabe koji su živjeli na prostoru Hrvatskog Podunavlja, Osijeka, ali i Đakovštine. Ispod fresaka koje predstavljaju Isusovo djetinjstvo imamo nešto tamnije freske koje predstavljaju kontinuirani tijek života svetoga Petra, zaštitnika Đakovačke katedrale. U ovoj apsidi Isusova djetinjstva posebno se trebamo zadržati na freski koja predstavlja poklon mudraca. Ovo je najljepša i najsvjetlija freska koju opće možete primijetiti ovdje u katedrali. Na ovoj fresci s jedne strane imamo mudrace, a sa druge strane imamo žitelje regija koji su živjeli na prostoru tadašnjega Ilirika i na prostoru današnje Hrvatske. Budući da mudraci Isusu poklanjaju svaki svoj poklon, tako i svaki žitelj mu prinosi kao poklon plodove svojih krajeva. Pa prvi do Isusovih nogu lik je Slavonac, koji prinosi grožđe kao najpoznatije plodove Slavonije. Iza njega dolazi Dalmatinka, koja donosi grančicu masline. Iza njega zanimljivo dolazi Bugarin, koji također pripada prostoru drevnoga Ilirika i nosi na desnom ramenu košaru sa bugarskim plodovima. Do njega opet dolazi Slavonka sa klasjem žita i na kraju Vlah ili ti Srbin koji Isusu kao poklon donosi dvije ovce. Ispod ove freske imamo po pet apostola. Isti broj ćemo vidjeti i u suprotnoj apsidi. Zbroj je sveukupno 10. Svetoga Petra nemamo na freskama jer je on na glavnom oltaru i nemamo Judu izdajicu. Drugi oltar koji se nalazi ispred nas je oltar svetoga Dimitrija. On je zaštitnik sufraganske srijemske biskupije, a odmah do njega nama sa lijeve strane imamo kip svetog Jurija, zaštitnika policije, a desno svetog Ivana Kapistrana, zaštitnika Iloka i zaštitnika grada Beograda. Sveti Ivan Kapistran je upravo glavni razlog zbog kojega je Ilok tijekom opsade Hrvatskog Podunavlja 90. godina doslovno pao bez ispaljenog metka. Ilok nije doživio toliko razaranje kao Vukovar upravo zbog ovog sveca koji je u onoj prvoj najezdi Osmanlija na naše balkanske prostore sudjelovao u oslobađanju Beograda. I on je
kako u katoličkoj crkvi, jednako je štovan i u srpskoj pravoslavnoj crkvi. Treći oltar po redu do nas je oltar svetoga Josipa. Prvi kip koji se nalazi nama blizu sa lijeve strane je sveta Katarina Aleksandrijska, a desno se nalazi sveta Cecilija, zaštitnica pjevača i crkvene glazbe. Glavna apsida, dok nema bogoslužja u katedrali, je posjetiteljima nedostupna. Ograđena je dakle ovim lancima, tako da o strukturi ove glavne apside možemo progovoriti onoliko koliko nam je dostupan sam prostor. Pa prvo ćemo progovoriti o samom glavnom oltaru Đakovačke katedrale. Ovaj oltar po svojoj estetici je jako blizak oltaru Bazilike Svetog Petra u Rimu i smatra ga se jednim od najunikatnijih glavnih oltara koji se nalaze istočno od Italije. Oltar je visok 16 metara i on se nalazi točno u pravcu grobnice Josipa Jurija Strossmayera. Kamen od kojeg je oltar izgrađen donesen je sa prostora Istarske obale. A kipovi koji se nalaze na glavnom oltaru remek djelo su kipara Vatroslava Doneganija. Svaki kip koji se nalazi na pojedinom ćošku predstavlja po jednoga evanđelista i svaki evanđelist svoj simbol ima u dnu ove kupole, koju se najbolje vidi, kako smo na početku rekli, upravo iznutra. Zatim ovi medaljoni predstavljaju velike crkvene oce u katoličkoj crkvi. Jedan predstavlja svetog Augustina, jedan svetog Grgura Velikog, jedan svetog Jeronima i jedan svetog Augustina. Svetog Petra imamo iznad ovih medaljona i on ovako na prvi pogled djeluje maleno, ali to je zbog toga jer je visoko. Inače, kip svetoga Petra je izgrađen u prosječnoj veličini jednoga prosječnog muškarca. I zatim iznad kipa svetog Petra podno križa imamo anđele i upravo ovo mjesto glavnog oltara, koji je u pravcu katedralne kupole, simbolizira susret prolaznoga i neprolaznoga, zemaljskoga i nebeskoga. Zanimljivo je da u samom vrhu kupole, gdje vidimo jaganjca, vidimo i jedan prolaz. To je zapravo ventilacijski otvor kojega je biskup Josip Juraj Strossmayer dao sagraditi u bojazni da bi moglo doći do požara, da što manje dima ostane u katedrali, a da što veća količina dima kroz taj ventil izađe iz katedrale, kako i zidovi i freske ne bi potamnjeli ili, ne daj Bože, doživjeli veću štetu. Inače, ova glavna apsida nam predstavlja Isusovo javno djelovanje. I sa ove strane možemo vidjeti freske Isusa gdje ozdravlja bolesne i Isusa gdje izgoni trgovce iz hrama. Ako malo bolje promotrimo ovu glavnu fresku u apsidi Đakovačke katedrale, onda ćemo morati stati ispred glavnog oltara, jer ona je po sebi jako zanimljiva jer je identična prizoru nadgrobne mramorne ploče na Strossmayerovoj grobnici. Pa ćemo se zaputiti do glavnog oltara da onda vidimo što glavna freska predstavlja. Glavna freska koja se nalazi u glavnoj apsidi predstavlja biskupa Josipa Jurija Strossmayera kako klečeći pred prvacima katoličke crkve svetim Petrom i Pavlom prinosi maketu Đakovačke katedrale, njegovog najvećeg remek djela koje je ostavio Hrvatskoj i hrvatskom narodu za vrijeme svoga biskupovanja. No, kako sam rekao, ovaj prizor je jako identičan i prizoru kojega imamo na nadgrobnoj ploči na grobnici biskupa Strossmayera. Naime, Strossmayer ovdje katedralu prinosi još za života dok je živ. A na vrhu ove freske imamo Isusa kako na nebesima kruni svoju majku Mariju. A dole na grobnici imamo sličan prizor. Dakle, Strossmayer prikazuje svoje remek djelo Đakovačku katedralu, ali je dole Isus prikazan kao sudac, a Marija kao zagovornica. Na nadgrobnoj ploči biskupa Strossmayera
prikazan je on kako svoju katedralu na posljednjem sudu prinosi Isusu sucu. Krenut ćemo sada do sljedećeg oltara, koji je peti oltar do kojega smo došli, je oltar svetog Ivana Nepomuka. On je češki svetac i najznačajniji svetac katoličkih Slavena. Sveti Ivan Nepomuk bio je kanonik Praškoga Kaptola, ali i ispovjednik češke kraljice Ivane. Češki kralj Vaclav znao je da je Ivan Nepomuk ispovjednik njegove supruge i on je počeo sumnjati u njezinu supružničku vjernost. Smatrao ju je nevjernom i da je te tajne kroz ispovjed povjeravala svetom Ivanu Nepomuku. Češki kralj Vaclav je Ivana Nepomuka prisiljavao da mu povjerava njezine ispovjedne tajne, a on koji je bio svjestan toga da ispovjedna tajna dalje od ispovjedaonice ne smije proći, je to odlučno odbijao. Češki kralj Vaclav ga je dao utamničiti. Mučio ga je pržeći mu tijelo bakljama sve do kostiju, sve do ga već na samrti nije umotao u klupko zavoja i vučeći ga kroz Praške ulice doveo do Karlovog mosta, odakle ga je bacio u Vltavu. Legenda kaže da je sveti Ivan Nepomuk u vodama Vltave pronađen pomoću nekoliko zvjezdica koje su se nazirale malo ispod površine vode. On je danas zaštitnik ispovjednika, on je zaštitnik ujedno i gradova na mostovima. Njegov kip možete često vidjeti u selima i gradovima koji se nalaze u blizini vode. I mnoge crkve u Hrvatskoj, pogotovo crkve terezijanskog stila, imaju barem jedan pokrajni oltar posvećen upravo ovome svecu. Ali je još jedna zanimljivost ta što se sveti Ivan Nepomuk nalazi u ovoj katedrali iz razloga jer je katedrala izgrađena na prostoru koji je vlažan, jer je ovdje nekad bilo močvarno tlo. Mi ćemo se sad ulaskom u desnu pokrajnju apsidu ušli smo u prostor vrhunca Isusovog zemaljskog života. I vrhunac Isusovog zemaljskog života u ovoj katedrali je na freskama prikazan kontinuirano. Od posljednje večere preko Judine izdaje, Isusove smrti, uskrsnuća i konačnog uzašašća na nebo. Budući da smo se u suprotnoj apsidi zadržali na najsvjetlijoj freski koju se može u ovoj katedrali uopće vidjeti, u ovoj apsidi ćemo se zadržati isto tako na fresci koja se nalazi na samome vrhu. Ovo je najtmurnija, tužnija freska Đakovačke katedrale, a predstavlja Mariju kako oplakuje mrtvo tijelo svoga sina. Likovi koji se nalaze oko Isusa simbolički prikazuju živalj koji je živio na prostoru današnje Slavonije i Bosne u vrijeme Turskog carstva i u vrijeme kada su Osmanlije zlostavljali lokalni živalj na prostoru Bosne ili Slavonije. Ovaj oltar predstavlja oltar svetoga Ilije, koji je zaštitnik bosanskog dijela biskupije, jer Đakovačka biskupija je nekada slovila naziv Bosanska biskupija. Do njega imamo kip svetoga Pavla i jedan kip predstavlja svetoga Irineja. Također i ovdje ispod fresaka vrhunca Isusovog zemaljskog života imamo sive freske koje predstavljaju vrhunac zemaljskog života svetoga Petra. Ovaj oltar predstavlja Bogorodicu sa djetetom i za razliku od oltara svetoga Josipa, koji u pokrajnjim nišama ima kipove svetaca, Marijin oltar ne predstavlja sa strane niti jednoga sveca, nego po dva anđela od kojih jedan svira lutnju i jedan svira liru. Budući da nam glavna apsida nije dostupna, onda možemo jedino sa ove strane vidjeti novozavjetne prizore Isusovog javnog djelovanja koji se nalaze na suprotnoj strani. Imamo Isusov govor na gori koji je u Matejevom evanđelju i Isusovu posjetu Marti i Mariji, gdje Marija pita Isusa
zar ne mariš što me moja sestra ostavila samu da radim, a Isus joj odgovara, Marta, Marta, za mnogo brineš, a jedno je bitno. Eto, malo simboličan način kroz ovo vođenje u katedrali. Mi smo sada obišli čitavu katedralu i sada ćemo se konačno zaputiti prema katedralnoj kripti do groba Josipa Jurija Strossmayera i đakovačkih biskupa koji su mu prethodili i oni koji su ga kasnije nasljeđivali. Evo, konačno smo došli i u kriptu đakovačke katedrale. Površinski đakovačka kripta obuhvaća prostore svih triju apsida i prostorno je najveća kripta od svih katedrali u čitavoj Hrvatskoj. Mi se nalazimo na grobnici biskupa Josipa Jurija Strossmayera, a ujedno se nalazimo i ispod glavnog oltara đakovačke katedrale. Naime, ova ploča izrađena je od bijeloga mramora i kao što smo mogli vidjeti u glavnoj apsidi fresku, možemo vidjeti da je jako identičnog prizora kao i ovdje na ovoj nadgrobnoj ploči. Kako smo rekli ranije, u glavnoj apsidi na fresci Strossmayer prinosi maketu katedrale još za života, a ovdje to čini na posljednjem sudu nakon smrti. Gore na fresci je Isus prikazan kao onaj koji kruni svoju majku Mariju, a ovdje je sudac na prijestolju, a njegova majka zagovornica. Strossmayer je okružen apostolima i ova nadgrobna ploča remek djelo je kipara Rudolfa Valdeca. Strossmayer je preminuo u travnju 1905. godine, a ova mramorna ploča je postavljena 8 godina kasnije, odnosno 1913. godine. Vrlo je zanimljivo što je u ovoj katedrali posljednje počivalište i biskupa koji su djelovali i prije Strossmayera. Naime, kada dođemo do ovih najstarijih grobnica, vidjet ćemo da se radi o biskupima koji su djelovali puno, puno prije nego što je katedrala izgrađena. Naime, kada je Strossmayer pokrenuo u praksu inicijativu da se izgradi današnja katedrala, on je zatražio da se zemni ostaci njegovih prethodnika i stare katedrale izmjeste u ovu današnju nakon što se ona osposobi za bogoslužje. Tako da ovdje imamo biskupa Krticu koji je čovjek za čijeg je biskupovanja po prvi puta biskupija prestala biti samo bosanska biskupija, te preuzela naziv bosanska i srijemska biskupija. Zatim imamo ispod njega biskupa Čiolku koji je također djelovao u vrijeme prije gradnje ove katedrale. Zatim sljedeći biskupi koje ovdje vidimo, imamo biskupa Sučića, a imamo i biskupa Mandića koji je jako bitan za nas đakovačke bogoslove budući da je utemeljitelj đakovačkog sjemeništa. Naime, biskup Mandić je bio porijeklom Požežanin. Kada je imenovan za đakovačkog biskupa, nije bio previše sretan iz razloga što je morao napustiti tada razvijenu Požegu koja je doživljavala procvat i doći u đakovštinu koja je bila opustošena nakon što su Turci napustili Slavoniju. I eto, sudbina ga je dovela do te točke da ipak Đakovo dovede do onoga razvojnog vremena naobrazbe. Ako krenemo dalje, onda ćemo doći do Strossmayerovih prethodnika Emerika Rafaja i Josipa Kukovića kojeg sam izvan katedrale spominjao, jer su oni bili samo na teoretskoj razini inicijatori da se mora sagraditi novu katedralu jer je stara neadekvatna. Ali opet napominjem, oni su samo teoretski inicirali rušenje stare katedrale i početke izgradnje nove, ali to nikada nije provedeno u djelo sve do dolaska biskupa Strossmayera. Ovdje također kada dođemo imamo
grobnicu biskupa Ivana Krapca, Strossmayerovog nasljednika. I biskup Ivan Krapac je zaslužan za gradnju današnje zgrade bogoslovnog sjemeništa i on je porijeklom iz Zagrebačke biskupije. Ujedno je on i poklonio ono tada najveće zvono u istočnoj Hrvatskoj, koje je za vrijeme rata, ne domovinskoga, nego drugog svjetskog, bačeno i taljeno za streljivo. Zatim imamo biskupa Antuna Akšamovića, obnovitelja katedrale. Naime, on je posljednji biskup za čije je službe ova katedrala najtemeljitiju obnovu prošla. On je rodom iz sela Garčin kod Slavonskog Broda, ali isto tako treba istaknuti da je on živio u najturbulentnije vrijeme katoličke crkve u Hrvata za vrijeme Drugog svjetskog rata kad i kardinal Alojz jest. Zatim imamo Stjepana. On je sudionik Drugoga Vatikanskog sabora, rodom je iz Babine Grede u Hrvatskoj Posavini, ali njegovi su roditelji davno migrirali iz Bačke u Hrvatsku Posavinu kao Bački Švabe. I na kraju imamo Ćirila Kosa, biskupa koji je posljednji pokopan ovdje u kripti Đakovačke katedrale, kojega je naslijedio današnji nadbiskup u miru monsignor Marin Srakić. Biskup Ćiril Kos je rodom iz sela Harkanovci kod Osijeka, ali njegovi roditelji su iz Hrvatskog Zagorja, iz sela Ivanec, koji su u prošlosti zbog egzistencijalnih životnih prilika migrirali iz siromašnih Zagorja u tada plodnu Slavoniju. I povodom 100. obljetnice njegova rođenja, u okviru nadbiskupije svi smo hodočastili prvo u Mariju Bistricu, pa onda u Ivanec, gdje smo u župnoj crkvi ispod kora sa tada još biskupom aktualnim u to vrijeme Mrzljakom otkrili njegovu spomen ploču. To je bio jedan jako lijepi događaj i moram priznati da sam od toga dana pa evo do sad donio jako lijepo iskustvo. Naime, kripta ima sveukupno 15 grobnica, od kojih su još 4 slobodne. Zbog svoje akustičnosti, kripta osim svrhe ukopa đakovačkih biskupa ima svrhu i organiziranja koncerata, ima svrhu služenja svete mise, a zbog svoje prostornosti ima i svrhu organiziranja izložbi. I sad je nedavno jedna izložba završila, koja je bila otvorena ove godine u proljeće od Kuzme Kovačića. Kripta je trenutno u fazi obnove. Mi smo trenutno u obnovljenom dijelu kripte, ali ova razmeđa nam predstavljaju zapravo podjelu na obnovljeni i neobnovljeni dio kripte. I mi, ako kroz ovaj glavni prolaz kripte prođemo, iza tih pregrada, onda ćemo vidjeti onaj neobnovljeni dio gdje su po zidovima brojni posjetitelji ostavljali poruke, potpise svojih imena i prezimena, godina kada su bili ovdje u posjeti i iskreno postoje čak i periodi iz Kraljevine Jugoslavije kada su bili ovdje. To je rađeno u vrijeme kada je kripta bila dostupnija posjetiteljima i kada vjerovatno nadzor nije bio toliko čvrst kao u današnje vrijeme. U ovome neobnovljenom dijelu kripte možemo posebnu pažnju posvetiti ovdje jednome humku, a to je mjesto na kojem su konzervatori provjeravali stanje potpornih hrastovih greda na kojima je postavljen i temelj Đakovačke katedrale. Kada su ovo iskopali, onda su provjeravali u kakvom su stanju potporne grede i ustanovljeno je da su jako kvalitetne. Ispod temelja Đakovačke katedrale su te hrastove potporne grede. Budući da je Đakovačka katedrala sagrađena na močvarnom prostoru, taj prostor je jako mekan. I kada na vlažnom tlu nešto sagradite, to onda s vremena na vrijeme i tone. Prostor ispred katedrale koji je sada
pretvoren u šetalište, jer je do prije 5 godina bio prometan. Tu ispred katedrale bila cesta. I istraživanja su dokazala da je Đakovačka katedrala, budući da se nalazi u čvarnom tlu, utone maksimalno 2 mm. I da bi se zbog turbulencije prometa to utonuće spriječilo, onda je taj dio koji je bio cestovan ispred katedrale sada popločen i prenamijenjen u šetalište. Potporne grede od hrasta na kojima je izgrađena katedrala su u jako dobrome stanju i vjerujemo da će još dugi niz i desetljeća i stoljeća ovu katedralu držati ovako postojanom i dominantnom kada ju promatrate sa zaobilaznice ili sa Slavonike, osvrćući svoj pogled prema istoku. Evo, dolaskom u kriptu Đakovačke katedrale mi smo zapravo dovršili i putovanje kroz katedralu. Inače, dostupni bi nam bili i Vidikovci da je katedrala obnovljena, ali zbog nesigurnosti nam je taj prostor nedostupan. Katedrala je u fazi obnove i izvana i iznutra, konzervatorske procedure se vode, ali budući da je ona simbol grada, za vanjsku obnovu je zadužen grad, a za unutarnju obnovu nadbiskupija. I važno je još istaknuti da zbog ove svoje velebnosti i dominiranja nad gradom i okolnim selima, na prostoru Đakova i Đakovštine ništa više ne smije biti izgrađeno od ove katedrale. Da, ostala sam malo zapaljena kak ste nas proveli, kako povjesničar. Inače sam ja radio pro seminar o katedrali kad sam bio prva godina studija, ali postoji jedan onako malo kraći vodič u kojem postoje najbitnije stvari za katedralu, ali vjerujte mi, o ovoj katedrali, ako bi baš išli do utančinu, se može pričati i po par sati, jer ona stvarno je sagrađena na način da svaki njezin kut ima svoju bitnu simboliku. Dakle, rekli smo na početku da je prvotni Strossmayerov cilj u ovu katedralu bila žrtva da ukomponira svoju težnju pomirbe katoličke i pravoslavne crkve. I upravo ova katedrala sadrži taj element i katoličanstva i pravoslavlja u svojoj umjetnosti. Ima tu svoju karakteristiku neoromaničke katedrale koja opet na svojim, ajmo reći, leđima nosi i jedan identitet bizantske umjetnosti. I upravo je ta kupola, koja nije karakteristična za katoličku crkvu, bila u to vrijeme najimpresivniji dio sakralne građevine na prostoru čitave Austro-Ugarske. Znači, počevši od Češke pa sve dole do Kotora. Nijedna crkva tako jedan lijep detalj nije imala nasipko u to vrijeme Đakovačka. Iako taj element ne pripada zapadnom kršćanstvu. Koje ste godine fakulteta? Ja evo sad čekam đakonsko ređenje 16.10. Diplomirao sam prekjuče. Hvala. Samo, je li nešto određeno što se tiče teologije ili, kako bi rekla, je li u tome ima nešto, ili biblića ili tako nešto? Znači, na moje područje je bilo biblikum, ja sam analizirao Marijin lik u Lukinom evanđelju. Jer Luka je, znači, oslovljen kao Marijin slikar i on od svih sinoptika, znači, više i od Mateja i Marka ima govora o Mariji. On je dakle 2 poglavlja posvetio isključivo Mariji i taj dio se zove Evanđelje djetinjstva. Tako da ja sam ispratio Mariju u Ivanovom evanđelju, ali je, eto, nažalost, absolvent koji je godinu dana diplomirao prije mene uzeo kod iste mentorice istu temu, pa sam onda gledao od ove trojice sinoptika koji ima najviše govora o Mariji, pa onda sam to pronašao kod Luke. Recimo, Marko nema ništa. Jedva da ima 2, dakle, teksta u kojima samo pretpostavljamo da se radi o Mariji, ali tu nije spomenuto njezino ime, tu nije, dakle, ovaj spomenut pojam djevica kojeg imamo i kod Mateja i kod Luke. Tu, dakle, samo pretpostavljamo. Ali to vam nije iznenađujuće zato što Marko kao najstariji evanđelist započinje odmah svoje evanđelje sa Isusovim javnim djelovanjem i djelovanjem Ivana Krstitelja. Matej vam, dakle, ima početak sa Isusovim rodoslovljem.
tu vam je već neminovno da se od početka Abrahama pa do Kristova rođenja spomene i Mario. A Lukino evanđelje započinje anđelovim navještajem začeća. I onda Luka čitava dva poglavlja posvećuje djetinjstvu. Naravno da ćemo mi Mariju susresti u djelima apostolskim čiji je autor također Luka, ali ja sam se bazirao baš na Mariju u evanđelju. Znači, pa, tako nešto. Pa ne, znači ja nisam doktor znanosti, ali što se tiče samih kolegija na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Đakovu, najdraža mi je crkvena povijest, najdraži mi je biblikum i najdraža mi je dogmatika. Ja sam, evo, obranom diplomskog, samo magistar teologije, nisam, dakle, doktor znanosti, daleko još od toga. To bi mi trebao i studij u Rimu, ali ja više sebe ovako kad trenutno razmišljam vidim kao župnika među ljudima. Jel, ovo ste baš stručno objasnili. To što nas htio pitati. Evo, hvala vam na stručnom vođenju po katedrali. I evo, dragi naši, to bi za sad bilo to. Pratite nas i dalje, lajkajte dalje, dijelite i u sljedećem videu se vidimo.